dakle, vlada najavljuje izložen obračun s bankama zato što presporo zapravo rastu kamate na depozite, na štednju koje ljudi imaju u bankama, s druge strane kamate na kredite puno brže skaču, najavljuje se i nova tranša svojevrsne obveznice državne. Kako gledate na tu politiku, je li to ispravna politika, financijska politika? Pa ja mislim da je vrijeme da se bankama i financijskim institucijama u Hrvatskoj pokažu zubi, ali nažalost ne znam koliko će to ova vlada učiniti, koliko je to spremna napraviti. Sada oni kao prijete izdavanjem novih narodnih obveznica i zapravo se šalje poruka bankama, ne bi li banke malo povisile te kamate na štednju, ali ja mislim da bi taj obračun s bankama trebao biti puno žešći, jer ne može se događati, dakle, da rastu kamate na kredite i na sve ostalo, da na štednju. Zapravo to nije ovo što mi imamo u Hrvatskoj, to nije slučaj u nijednoj zemlji Europske unije, a još kad se prisjetimo svega onoga što su banke radile, sjetimo se slučaja Franak i pogodovanja ove vlade bankama, gdje je agentica koja je zastupala vladu pred sudom EU rekla da su se hrvatski potrošači koji su imali kredite u francima prilikom konverzije odrekli prava na obeštećenje, što je laž, i dala takvu izjavu u ime vlade, i sud Europske unije je naravno oprao ruke od hrvatskih potrošača, dok je u slučaju poljskih potrošača, gdje je poljska vlada stala iza svojih građana, sud Europske unije donio drugačiju odluku. Mnogi to povezuju sa ovom tužbom koje su banke bile podnijele protiv vlade u Washingtonu i da je to bio dogovor. I ono što je najsramotnije, mi do dan danas nemamo uvid, javnost nema uvid u taj sporazum kojeg su potpisale banke s jedne strane i vlada s druge strane. Mi imamo, dakle, od ove vlade konstantno pogodovanje bankama i nisam uvjeren da će niti ministar Primoraca, niti predsjednik vlade Plenković imati hrabrosti ući u nekakav žešći obračun s bankama, kako bi od toga, ne zbog obračuna, nego kako bi hrvatski građani profitirali. To će biti jedna od naših ključnih poruka i politika u ovoj kampanji koje dolaze. Dakle, ne mogu se niti banke, niti financijske institucije, niti strane korporacije u Hrvatskoj ponašati na drugačiji način od onog kako se ponašaju u svojim matičnim zemljama. Dakle, moraju jednostavno i poštivati hrvatske zakone, ali moraju voditi računa o zaštiti potrošača, o zaštiti naših građana, i sigurno ćemo u tom smislu predložiti određene mjere. Evo, hvala vam.